i 100,9 MHz. Radio Livno. Lijep pozdrav dragi slušatelji i studija Radije Postaje Livno. U nastavku našeg programa donosimo vam najavu jednog događaja koji će se sutra događati u Šujici. Točnije na prometnici pored Šujice prema Kupresu. Riječ je o nečem što mi već nekoliko dana najavljujemo, a to je obilježavanje 32. obljetnica zaustavljanja tenkovske kolone JNA na mjestu gdje su 9. svibnja 1991. Šujičani zajedno sa stanovnicima Tomislavgrada, Livna i Kupresa, ali većinom Šujičani, zaustavili JNA tenkovsku kolonu. Molitvom, paljenjem svijeća i polaganjem cvijeća odaće se sutra počast svim poginulim i umrlim hrvatskim braniteljima. U okviru programa prigodnog položit će se i kamen temelja za izgradnju spomen obilježa kao podsjetnik na hrabri otpor agresoru. Gospodin Ante Barišić je gost ovdje kod nas u programu, sudionik tog vremena, sudionik te cijele priče, jedan od onih koji su tog dana uradili ovu hrabru stvar. Prošle godine smo ovdje razgovarali, pa evo opet ćemo najaviti ovu zajednički ovu cijelu priču. Ante, dobar vam dan, dobro nam došli. Lijepi pozdrav Matija tebi, a mom dragom Livanjskom puku, hvaljen Isus i Marija, a molim te Matija, oprosti mi, moram iskoristiti ovu priliku i posebno pozdraviti sve pripadnike Ministarstva unutarnjih poslova. To je dio mene i za MUPE vežu jako lijepe uspomene. Evo, lijep pozdrav na početku, odmah ja se evo pridružim pozdravima vašim, Ante. Opet smo došli, evo, 32. obljetnica, 9. svibanj 1991. godine. Ajmo malo prvo na ono što ćemo sutra ovdje odraditi. To je, odmah napomenimo svim onima koji ne znaju, jako blizu Šujice prema Kupresu, je li tako? To je na prometnici, znači Šujica, Kupres, iznad restorana stari koji je trenutno zatvoren, ali evo... Na prilike području, orijentacija, da ljudi znaju. Položit će se jedan kamen temeljac. Pa evo, ako prvo moram naglasiti, ja nisam u tom odboru, znači to je naša mladost. Prošle godine smo to kazali da su, s obzirom da se mladi naši susreću svako ljeto u Šujici, znači sa svih strana svijeta, ne samo u Šujici ili u Hrvatskoj, nego sa svih strana svijeta, i nikla inicijativa za obilježavanje ovog događaja. Oni su među se izabrali taj odbor koji mi svi podržavamo, znači i mještani Šujice i općine Tomislavgrad i politike i svi. Evo, u samoj najavi dobro si rekao, znači bit će koji svake godine par prigodnih riječi, polaganje cvijeća i vijenaca, paljenje svijeća, blagoslov svećenika, i sutra bi se trebalo upriličiti polaganje kamena temeljca za ovaj spomenik koji treba biti izgrađen na ovom prostoru. Spomenik je zaista onako fantastičan. Vidio sam njegove neke onako nacrte. Ne znam jeste vi to vidjeli. To je zaista nešto što bi onda uz prometnicu moglo super izgledati. I naravno svim onima koji prođu asocirati da se ovdje nešto dogodilo i da zastanu da vide stvar. Spomenik imao sam priliku vidjeti ga, imam ga kod sebe doma. Onako u idejnom rješenju bit će impozantan. Mislim da to treba podržati svaki Hrvat, bez obzira gdje je bio i čime se bavio. Treba na neki način obilježiti te događaje, jer to su događaji, mislim da i već povijest pokazuje, jako, jako bitni za obranu Hrvata u Bosni i Hrvata u Južnoj Hrvatskoj. 32. obljetnica, koliko ste tada godina imali? Jako brzo prođe, a tad sam bio, kad sad gledam s odmakom vremena, jedan balavac sa 27 godina, i uz ovu ekipu koja je bila uz mene, molim te, neš se na ljuta koji nabrojim. Ma, slobodno, naravno. Ovako, Marijan Pašalić, Marko Barišić, Frano Perković, Stipe Perković, Pere Perković, Branko Perković, Marko Pašalić, Božo Stipić, pokojni Miro, Duvnjak, Mićo, zatim Ante Brajko, Ivo Brajko, pokojna Mara Stipić, gospođa Ivanka Pašalić Lotak, pokojni Vlado Zrno, Zoran Zrno, Niko Zrno i moja malenkost. Ovo je ekipa ljudi koja je stala goloruka maltene pred jugočetničku armadu koja je imala u planu krvavi pir na prostorima vjerovatno Hercegovine i Južne Hrvatske.
Vratite nas malo u to vrijeme, to je 9. svibanj, ovo se obilježava najbliže, subota neka koja bude 9. svibnja, ali tako? Ako je? Tako je, tako je. Prva ili druga subota u petom tako mjesecu. Tako je. Kako je to vrijeme bilo? Što ste tada radili? Vi bili ste obični građanin koji je živio svoj život. Kako je došlo uopće do ovog dana, ovog trenutka? Vratite nas malo cijelu priču. Pa evo, prošle godine smo isto na ovu temu razgovarali, samo da u kratkim crtama kažem, mi smo bili već organizirani kao prvo inicijativni odbor HDZ-a mjesne zajednice Šujice, a poslije i izvršni odbor HDZ-a, znači sve ove osobe, odnosno imena koja sam nabrao, bili su u izvršnom odboru. Prateći situacije događaja u Hrvatskoj je već bilo i borbenih djelovanja, bile su pale su i žrtve, pokojni Jović, Franko Lisica, znači nije nam ništa drugo preostalo nego da se pokušavamo samo organizirati. Istina, u svako doba dana bili smo u kontaktu sa vlastima u Tomislavu, posebno sa predsjednikom vijeća gospodom Ion Tokićem, njegovim najbližim suradnicima, bili smo u suradnju, dogovoru sa nositeljima vlasti u Livnu. Ovdje bi izdvojio kao i prošle godine, znači Branka Antunovića i Mirka Mihaljevića koji su mi priskočili u pomoć tu večer. Također na Kupresu gospodina Ivića i Bože Rajića. Znači da ništa nije bilo slučajno, spontano pratili smo razvoj događaja i kad smo dobili informaciju da je brigada iz ovoga Banja Luke krenula put Kupresa, nije nam ništa preostalo nego sastati se, čekati i osluškivati šta će se desiti. A već je u Pologu bila zaustavljena ova brigada iz Mostara. Tako da tu večer dobili smo informaciju da su stupili u kasnim noćnim satima na prostore općine Kupres i nastavili put Šujice. Donijeli smo odluku, istjerali prvo pilanske vozne jedinice, jer sam ja u to vrijeme bio VD direktor Pilane i bilo mi je nekako najlakše i ako krenu da, ako će već stradati, da stradaju pilanske vozne jedinice, a ne privatne. Kad smo istirali, ja sam obavijestio predsjednika vijeća Miju Tokića, on je sa svojim ljudima vrlo brzo krenuo i stupio u kontakt sa svim privatnicima zainteresiranim koji su posjedali ta teške strojeve, kamione, sve drugo. A Mirko Mihaljević i Branko Antunović su u Livnu to isto napravili. Tako da smo u nekih sat i po dva imali već blokirane obe prometna pravca, znači Šujica Livno, Šujica Tomislavgrad i to u kilometarske kolone su bile. Znači kolona prema Livnu je bila od Starog mosta do tranzita Gostionca Galečića, a ova druga je prema Tomislavu bila isto tako od mosta do današnji restorana Rijeka. To je znači neki vjerovatno oko 4-5 km u jednom i u drugom pravcu. Tako da ovim putem, ne znam, sam prošle godine zaboravio, iskreno moram zahvaliti znači i mještanima Livna i mještanima Tomislavgrada na svesrdnoj pomoći. Da nije bilo njih, ova naša akcija, ko znam kako bi završila. Ma da, zajednički cilj, apsolutno napor. U tom trenu vi parkirate ta vozila i sad, što znate, jel oni dolaze s druge strane, ili kako nisu, je? Su oni stali ili? Oni su dobili informaciju, znači kad nama javljaju iz Kupresa da su prošli Kupres i idu put Malovana, odnosno put Šujice, u tom trenu smo mi donijeli odluku i istjerali to što smo istjerali. Oni su stali, kad su dobili dojavu da je blokirana cesta iznad Šujice, stali su na onom pravcu u Gornjem Malovanu, gdje se danas nalazi spomenik pokojnim Vukovarcima. Tu su stali, čekali i ujutro su krenuli i razgovori njihov. General Zelac došao je na pregovore. U pregovorima s naše strane sudjelovao je gospodin Josip Perić, on je bio tada predsjednik HDZ-a Tomislavgrad i meni je čast pripala ispred našega organizacijskog odbora da budem dio te pregovaračke ekipe. Međutim, taj pregovor je možda trajao, ne znam, pola sata, 45 minuta, možda najduže sat vremena bez ikakva uspjeha, jer... Šta vam kažu oni? General, vi pitate gdje ste krenuli, što oni kažu? Prvo je general Uzela nastupio onako silno, s visoka, prijeteći. Međutim, mi nismo popuštali, nismo im dali do znanja da se uopće bojimo, bili smo spremni na sve. Prijetili su čak da će i silom ako nećemo
dogovorom riješiti, da će i silom pokušati. Mi smo im dali do znanja da mogu samo tako nastaviti dalje put. U jednom trenutku oni su se okrenuli, vratili se ovaj, tamo gdje su i bili, a iz Tomislava smo dobili dojavu da je visoka politika tadašnje Republike Bosne i Hercegovine krenula u te političke dogovore, razgovore. U Šujicu u jednom trenu je došao Jure Pelivan, ja ne znam, pokojni, mislim da je pokojni Jure Pelivan, koji je bio tada predsjednik, kako se zove, izvršno vijeće iz Bosne i Hercegovine, kao danas premijer. A u Hercegovinu je otišao Alija Izetbegović, on je bio predsjednik predsjedništva. Jure je vrlo kratko se zadržao kod nas, rekao da ovaj, ovisi od dogovora u Širokom, da će se vratiti i doći u Šujicu. Međutim, nisu više dolazili, nego su nam poslali informaciju da je dogovor da se propuste ovi iz Hercegovine, a kupreški, ovaj, tenkovi na Kupreški da ostaju tamo gdje jesu. Dakle, ovi su prošli, ovi nisu prošli. Sutra dan smo mi to ovaj, napravili, znači jednu traku smo ovaj, prometno oslobodili da mogu proći ovi iz Hercegovine. Čekali dok je zadnji tenk, kamion prošao, onda smo lagano, bez panike, oslobodili prometne pravce Duvno Šujica i Livno Šujica. Je li bilo straha kod vas? Pa da, iskreno, kad ovako... U onom početnom vremena, neznanju šta će se dogoditi? Nije bilo straha. Nije bilo straha. Bilo je strah za naše obitelje. Kako će, ovaj, ako pođe pucnjava, kako će se ovaj, reagirati. Jer niko nije od nas bio toliko involviran u te događaje. Istina, neki ljudi su bili u Hrvatskoj već u tim početnim operacijama, ali niko nije bio, ono, kao kažu, vatreno krštenje niko nije imao. Ali, evo, izišli smo i u daljim, evo, poslije analizama, vojnim tim opisima, naši stratezi Hrvatske vojske, visoki stratezi, operativci, obavještajci, i dan danas kažu da je taj potez iznad Šujice, znači blokada ceste iznad Šujice, preusmjerila rat kako u Južnoj Hrvatskoj, tako u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ko zna šta bi, nikad nećemo znati šta bi bilo da su tenkovi sa Kupresa došli na, ne znam, prostor Tomislava, Livna. Apsolutno druga priča. Južne Dalmacije. Tako je. Što se tiče Šujice u ratu poslije, Šujičači su bili tako na prvoj crti uvijek na bojištima, pa evo prema Kupresu prva crta praktično. Kako su Šujičaci prošli kroz Domovinski rat? Vjerujem da je tu bilo žrtava i da je tu bilo oni koji su evo, pa slušao sam na prošlogodišnjem obilježavanju jedan vaš kolega je pjevao pjesmu o jednoj hrabroj ženi, sad ste Ljilji Šujičko, jel se tako dakle, zove? Tako je. Ta me pjesma baš onako dirnula i sve koji su bili tamo i zaista jedan, evo, junačka priča, rekao bi. Pa ovako, evo, ja već to onaj, godinama ponavljam, ove godine čini mi se da mi je ovaj, srce puno. Do sada su pojedinci pokušali to malo nekako iskriviti, posebno osobe koje nisu bile sudionici toga. Pa oni pričaju onda. Pričali su priče, davali izjave čak u medijima, ne znam, i vama su davali izjave. Mene to jako, jako, prošle godine sam govorio, jako, jako me bolilo. Povijest ne treba iskrivljivati, povijest treba pisati i pričati onako kakva je. I dajte ljudima, sudionicima, nositeljima tih događaja da pričaju o tome. Ovo kad ste pitali Šujica. Šujica je uvijek ponosa. U Drugom svjetskom ratu 176 Šujičana je poginulo. Nisu svi na jednoj strani, a razumiju, da. Za malo mjesto to je preveliki broj. Ovaj Domovinski rat, svi moraju znati, posebno naša mladost. Jako mi je drago što mogu ovo u eter kazati. Znači, ti događaji 1991. u svibnju, počeci su rata za Hrvate u Bosni i Hercegovini. I ovo kad ovaj, čitam ove pojašnjenja naših vojnih analitičara, jako me radosti da je baš taj događaj preusmjerio tijek rata u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Isto tako, ovdje da ne zaboravim, imao sam priliku čitati analize srpskih generala i vojnih analitičara i oni ocjenjuju s najvećom ocjenom naše barikade iznad Šujice. Kažu da je na najbolji moguće mjesto postavljeno. Istina, mi smo bili, kažem, Balavci,
ali evo to ili je Božjim prstom, Božjom providnosti tako napravljeno. Prema tome, ovaj, Šuica je znači na početku dala jako velik obol, a isto tako mora se znati i mora se ovdje naglasiti da su sa Šuice počele i prve oslobodilačke operacije Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske. Ako se sjetimo, 94. oslobađanje Kupresa, to je početak i uvod u akcije u Hrvatskoj, znači Oluje, Bljeska i Oluje. Šuica, dakle, mjesto na kojem će se i sutra obilježiti 32. obljetnica zaustavljanja tenkovske kolone JNA. Što se tiče tog spomenika, evo znam da, da niste, kako sami kažete, uključeni, to su dosta mladi preuzeli na sebe. Imali kakvi najava? Sutra ćemo naravno saznati, ja ću biti tamo i na licu mjesta, pa ćemo uzeti izjave od ljudi koji će vjerojatno će biti načelnik Tomislavgrada ili ne znam ko već. Kad možemo mi to očekivati? Evo, kamen temeljac, vjerujem da su bili pitanje neki imovinski pravni odnosi tamo u cestu ili nešto. Ja koliko znam, ovaj imovinsko pravni odnosi su riješeni prije 2 mjeseca činjenica na općinskom vijeću. Mislim, tako negdje oko u veljače. Ovaj, riješeni sad ne bi trebalo nikakve prepreke biti za, za, za kretanje pravih radova, a ako Bog da, ja mislim da dogodine ovaj, u ovo vrijeme ili možda malo kasnije da će biti ovaj spomenik pri kraju. Evo da vas pitam isto, spominjete te mlade, puno mladih ljudi sa Šuice radi jako dobre stvari, ponajviše to u ljetnom razdoblju kad se svi okupe i oni koji su negdje vani, dosta onako drže Šuicu živom, jel tako? Pa tako je, ne samo ljeti, evo i za blagdane, recimo Božić, Novu godinu, Uskrs, za svi svete, kad god imaju priliku, mladi porijeklom Šuice dođu u Šuicu, ožive je, pokušavaju i nama uljepšati život koji jesmo tu svaki dan i na ovome ja zahvaljujem. Kakav je život svakodnevni u Šuvici? Evo ja odem povremeno u Šuvicu, lijepo mi je uvijek tamo doći. Što vam fali? Što bi voljeli da ima više? Jeli su urađeni sve što se tiče stvari, što se prometa tiče, što se rasvijete tiče, što su neki drugi stvari? Kako stojite sa, sa svakodnevnim sa životom i što su vam problemi? Pa ja ne znam, no, da, kad kažem da je meni najljepše u Šuvici, nisam objektivan. Ali u istinu ja sam se vratio iz Osijeka po završetku fakulteta, imam brata blizanca koji je otišao u Zagreb i nikad se ne bi promijenio, znači imamo sve isto, ali nikad se ne bi promijenio za ovaj, svoj život i njegov život. U Šuici kao i svim drugim mjestima i gradovima uvijek se može puno više. Uvijek se puno, u Šuici po meni najviše fali mladosti. Mladosti, znači još Šuica je što se tiče osnovne škole, kad pogledam ostala mjesta, sela i gradove, jako dobra. Još uvijek u Šuvici u osnovnoj školi ima oko 90 djece, što je, mislim, nije to dobro, ali je na osnovu ostalih prostora i mjesta jako, jako dobro. Puno se toga još može napraviti, ali... Čuo sam da se otvara dječji vrtić. To smo, evo, hvala Bogu, opet u inicijativu mladosti naše. Vrtić se radi, ako Bog da, sa školskom godinom bit će u punom pogonu. Jedna super zapravo stvar za jedno tako malo mjesto koje je, evo, zapravo veliko mjesto, možemo tako slobodno reći. I za kraj jedna dilema koju mi ovdje često na radiju se s njom susrećemo, je li Šuica ili Šuica? I znate li vi uopće? Ja sam imao jako onaj, velikih rasprava, čak s našim župnicima. Svugdje u knjigama, bilješkama Šuica je. Sa je. Sa je. Međutim, jedan, neću ga sad spominjati, pokoj mu duši, župnik rekao je da je rijeka Šuica, a mjesto Šuica. Međutim, nema logike, ali evo, tako je i... I tako sad stoji. Pomenu Šuica. Šuica. Evo i mi isto pišemo većinu Šuica. Ante, hvala lijepa na dolasku. Vidimo se sutra na ovom mjestu gdje će se s početkom u 11 sati obilježiti 32. obljetnica zaustavljanja tenkovske kolone. Jedno ja pozivamo i sve Livnjake da dođu i sve oni koji su sudionici tog vremena. Zaista jedna super stvar. Mi smo bili prošle godine i prekrasan program se tu napravi. Evo, bila je i ona ženska klapa s Kupresa koja je pjevala i zaista je lijepo bilo. Hvala lijepa na dolasku. Hvala na pozivu, jako rado ću se odazvati svaki put i hvala još jednom mojim Livnjacima. Hvala vama, hvala dragim Šuičacima i na ovoj gesti koji su radili prijateljice 2 godine. Hvala vama, dragi slušatelji, dragi gledatelji, na pozornosti.